Nekadašnje dječje igralište na Atonskom skloništu bilo je omiljeno mjesto okupljanja djece i roditelja iz okolnih stambenih zgrada. Godine nemara onih koji bi trebalo da vode računa o onome što predstavlja potrebu sadržajnijeg i ljepšeg djetinjstva barskih mališana, doveli su do toga da ovo mjesto postane zapušteno i ruinirano. Nova vlast i ljudi za 21. vijek će opremiti igrališta novim mobilijarom za djecu. Većina zapuštenih zelenih površina između zgrada preuredit će se u igralište i parkove za naše najmlađe sugrađane, a odrasli će imati opremljen dio za rekreaciju. Zato bar za 21. vijek.